nakon zapremljene dojave, kada dežurni da uzbunu za intervenciju, vrijeme je 60 sekundi do napuštanja kruga postrojbe. No, sudeći po ovim snimkama do izlaska iz kruga postrojbe, to je i puno manje. Brzina u slučaju požara, no i svih tehničkih intervencija, može biti ključna. Brodski vatrogasci to jako dobro znaju, pa mjesta za improvizacije u tom segmentu ne postoji. Sve dojave, svi kontakti građana sa našim okretnim dežurstvom se snimaju. Postoji tonski zapis, a isto u vozilima se nalaze GPS uređaji. Čim stave ključ u bravu, okrenu kontakt, počinje snimanje kad su krenuli, kojom brzinom vozili, kojom rutom su došli na požar, tako da postoji zapis o svemu. Što je dobro za same vatrogasce da ozbiljno shvate i da odrade svoj posao, isto tako je dobro, jer ako bude nekakvih neopravdanih prigovora da nešto nije na vrijeme odrađeno ili da se nije na vrijeme stiglo, lako se provjeri. Što se tiče velikih požara otvorenog prostora, ova godina za vatrogasce protiče za sada relativno mirno. U 2020. godini bilježimo samo nekih 40 požara otvorenog prostora. A do kolovo za broj gašenja požara na otvorenom znao je prijeći i brojku od 100. Razlog je sigurno nešto kišovitije proljeće i dio ljeta, no tu je i ljudski faktor. Mogu reći da je svijest građana malo na višoj razini, tako da i oni malo su oprezniji, paze što rade i normalno samim tim bude i manji broj požara. Za razliku od Dalmacije, gdje se špica požarne sezone poklapa s onom ljetnom, kod nas požari otvorenog prostora kreću već u rano proljeće. Kod nas u Slavoniji jedan dio se odnosi na drugi i treći mjesec, kad je vrijeme orezivanja voća, krčenja i tako dalje, da zna biti spaljivanja i samim tim i broj požara, a ovo je drugi u ljetnim mjesecima poslije žetve, a isto tako zna se to produžiti na 8. i 9. mjesec ako bude sušna godina. Najveći izazov za vatrogasce u Slavonskom Brodu ove godine dogodio se 19. travnja, kada je zbog kvara na električnim instalacijama buknuo veliki požar na sali Matićević centra. Borba s vatrom trajala je gotovo cijelu noć. Jedan od većih požara zadnjih par godina. Na svu sreću, dobro je prošlo, niko nije nastradao, bio je dosta zahtjevan i dosta opasan za samo gašenje. Slavonski Brod i ove godine pomaže Dalmaciji. Dio vatrogasaca u smjenama i ovu sezonu pokriva Dalmatinsku obalu. Zadnjih već 5-6 godina naši djelatnici su iza Dubrovnika u mjestu Zvekavica u interventnoj postrojbi RH. Dva djelatnika ostaju po 15 dana, znači svaki 15 dana je smjena. S njima su i kolege iz Požeško-slavonske županije i Bjelovarsko-bilogorske. Kako je ova godina? Pa od naših kolega koji su bili dole, relativno mirna godina, nešto sitno, par požara su svega imali dolje. Za sve vrste požara i tehničkih intervencija u ovoj su postrojbi poručuju apsolutno spremni. Tu je odlično opremljen vozni park i oprema, no prije svega ulaže se i u znanje vatrogasaca. Spremni redovno se uvježbavaju, a zadnjih godina je bilo i podmlađivanja. Ovi stari odlaze u mirovine, dolaze mlade snage, što isto tako jako bitno zbog fizičke pripremljenosti. Nije isto ako je vatrogasac 30 godina ili 58-60, velika to razlika. Iskustvo i mladost javne vatrogasne postrojbe za mirni san Brođana.